Gospodine Preda, vaše izvješće je naivno i zapravo je sudjelovanje u samoubojstvu Europske nacije. Kada je 1975. Tito prvi puta uveo muslimansku manjinu, to je stvorilo prve probleme. Naime, nikada prije takva manjina nije postojala u ovome obliku priznata kao jedna od narodnosti. Činjenica jest da trenutačno postoje dva entiteta slijedom Dejtonskog sporazuma. Srbi su danas ti koji su najviše na udaru. Oni zapravo jednostavno žele obraniti svoju kulturu i politiku. A danas hrvatska i muslimanska sastavnica jest ta koja zapravo želi ići u smjeru pristupanja Europskoj uniji kako bi ostvarila vlastite interese i ni zbog čeg drugog. Ja mislim da je došlo vrijeme da Republika Srpska u Bosni i Hercegovini bude u poziciji da brani svoj identitet i mislim da je u tome treba podržati. Hvala. Gospodine Ferron, prihvaćate li plavi karton gospođe Šuice? Ja? Ok. Kolega, ne mislite li vi da postoje različiti geopolitički utjecaj i različite geopolitičke sfere u tom dijelu Europe i ne mislite li vi da bi nama kao Europskoj uniji bilo važno imati mirno i pouzdano susjedstvo? Oui, monsieur Preda, allez manifester contre la corruption. Da, gospodine Preda, mislim da biste trebali ići protestirati protiv korupcije u Rumunjskoj, zato što mi se čini da rumunjske elite nemaju pravo meni držati lekcije. Što se tiče odgovora na vaše pitanje, gospođo, vrlo jednostavno. Danas postoji problem radikalnog islamizma u Bosni i Hercegovini. I bošnjački entitet je taj koji je djelovao u smjeru razvoja tog radikalnog islamizma. To je ono što je prava opasnost za Europsku uniju.